Dame i gospodo, požar na prostoru tvrtke Drava International u Osijeku, koji je ugrozio zdravlje na desetke tisuća građana Osijeka i Osječko-baranjske županije, te umanjio kvalitetu svakodnevnog života, jest znak za uzbunu u Hrvatskoj. Ovaj požar se nikada ne bi dogodio da je Državni inspektorat radio svoj posao sukladno hrvatskim zakonima i europskim normama. Državni inspektorat znao je i morao je znati za nepravilnosti u odlaganju i skladištenju plastike te niz drugih nepravilnosti koje se spominju u kontekstu rada Drava International. Ovu ekološku katastrofu u Slavoniji imamo isključivo zbog protuzakonitog djelovanja Državnog inspektorata. Državni inspektorat je nadležan za poštivanje zakona od zaštite na radu, gospodarenja otpadom, do zaštite okoliša. O načinu rada inspektorata govorila sam i prije dva mjeseca na slučaju Splitske sjeverne luke, čiji nepropisni rad također ugrožava zdravlje i kvalitetu života dobrog dijela grada Splita. Dokumentirala sam svu štetnost protuzakonitog djelovanja Državnog inspektorata. Uputila sam i pismo o svim činjenicama i premijeru Plenkoviću, na koji nisam dobila odgovor. Dakle, nemojmo biti naivni i praviti se slijepi i gluhi. Svatko imalo upućeniji u rad Državnog inspektorata zna da je glavni državni inspektor Andrija Mikulić podredio inspektorat interesima odabranih moćnika, kao što je to slučaj s vlasnikom Drave International Zvonkom Bedeom. Drava International je štedjela novce, nije poštivala pravila o zaštiti požara, te je već nekoliko puta imala slične incidente, a nadležni inspektorat ništa nije poduzimao. Potpuno je jasno da je inspektorat tolerirao bezakonje, ali je isto tako visoka vjerojatnost da je netko dobivao mito kako bi osigurao da inspektorat dopušta kršenje zakona. U bilo kojoj drugoj državi EU, nakon ovakve ekološke katastrofe, već su morale biti kazneno-procesno obuhvaćene odgovorne osobe, počevši od glavnog državnog inspektora do vlasnika tvrtke Drava International te ostalih nadležnih u lancu institucija koje nisu radile svoj posao. Ali vlada Andreja Plenkovića, kao i ostale vlade unazad 20 godina, sustavno onesposobljavaju rad državnih tijela kako bi se masovna korupcija mogla odvijati. Jer kad su u pitanju moćnici, zaštićeni od svojih političkih sponzora, onda državna tijela beskonačno istražuju, tobože nešto utvrđuju, a u biti osiguravaju da se nepravilnosti mogu neometano odvijati. To je kao kad dođete ili da dođete s infarktom na hitni prijem u bolnicu, a da liječnici apsolutno ništa ne poduzimaju po pitanju infarkta, nego da sa strane stoje i komentiraju vaš stil odjevanja. Korupcija i sprječavanje rada državnih tijela sukladno zakonu za pravni poredak jedne uređene države jednako predstavljaju opasnost kao infarkt za organizam čovjeka. To toleriranje bezakonja vidimo sada u Osijeku. To bezakonje ugrožava zdravlje tisuća ljudi, kao što je i djelovanje vlasnika te Drave International napravilo milijunske štete hrvatskim građanima i uništilo velik broj radnih mjesta. Kao što je poznato, zaštitnik vlasnika Drave International je Vladimir Šeks, koji još 2010. utjecao na državna tijela u korist vlasnika Drave International. Da su 2010. hrvatska državna tijela poštivala i provodila zakone, onda bi i Šeks i taj Zvonko Bede tada bili procesuirani, a danas ne bismo imali ekološku katastrofu u Slavoniji. Plenkovićeva vlada podredila je i Državni inspektorat, i Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja, i DORH, i sudove svojim strukturama kako bi se korupcija i opće bezakonje neometano odvijali. U potpunosti je jasno da će se zbog blokiranih institucija u Hrvatskoj nadalje događati katastrofe kao u Osijeku, da će se i dalje sredstva hrvatskih građana pljačkati, kao u slučajima HEP Plin ili INA ili Uljanik, kao i što će nam zbog tih krađa cijene divljati, a standard biti sve niži zbog skupoće i niskih plaća. Postavljam pitanje glavnoj državnoj odvjetnici, je li svjesna svoje osobne odgovornosti, to jest svog kaznenog djela, i zašto odgovorni za ekološku katastrofu u Osijeku nisu već privedeni? No, gospođi Hrvoj Šipek također poručujem da ćemo u Hrvatskoj uspostaviti vladavinu prava u kojoj će državne institucije koje plaćaju hrvatski građani raditi sukladno zakonima, te će upravo Hrvoj Šipek biti jedna od prvih koja će morati odgovarati zbog blokade rada DORH-a. Dame i gospodo, protuzakonit interes 0,5% hrvatskog stanovništva obespravljuje i osiromašuje ostatak hrvatskih građana. Institucija, kao što je Državni inspektorat, postoji u svim državama EU i ona ima razlog svoga postojanja.
Ako tu instituciju onesposobite, kako bi odabrani moćnici mogli imati visoku zaradu, tako da skladište opasne materijale kao što je plastični otpad na nepropisan i opasan način, onda krivnju za ovu katastrofu snose pogotovo Državni inspektorat i onaj tko je postavio glavnog državnog inspektora, a to je u ovom slučaju Andrej Plenković. Institucijama kao što je inspektorat upravljaju te slijedom toga snose odgovornost za njihov rad politička tijela, a to je vlada i vladajuća većina. Plenkovićeva vlada je prilikom postavljanja Andrija Mikulića za glavnog državnog inspektora bila upoznata da je navedeni gospodin upleten u korupcionaške afere. Dakle, Plenković je znao da je riječ o osobi koja je sklona kršenju zakona i unatoč tomu postavio je tu osobu za inspektora. Znači, u pitanju je Plenkovićeva namjera da se u Hrvatskoj ne poštuju zakoni, da odabrani moćnici mogu krasti, a interes hrvatskih građana Plenkoviću i družini je nebitan. Rezultate Plenkovićeve korupcije Slavonci će osjećati na svojemu zdravlju u sljedećim godinama, jer plastika koja sagorijeva je i kancerogena, a ostavit će posljedice i na poljoprivrednu proizvodnju. Reakcija medija, ali i oporbe, posebna je sramota. U svakoj iole uređenoj državi ova ekološka katastrofa bila bi razlogom za trenutačnu parlamentarnu raspravu te utvrđivanje i uzročnika koji su doveli do požara i konkretnih osoba koje su svojim djelovanjem dopustili bezakonje Drave International. Mediji umanjuju razmjere ove katastrofe, a oporba je u velikom dijelu plašljiva i ne usudi se dirati u moćnike, kao što je taj vlasnik Drave International. Ja i stranka Odlučnost i pravednost nemamo straha i zakonitost djelovanja državnih institucija te interes hrvatskih građana ne mogu i neće biti predmet kompromisa. Zato naglašavam da je sveta dužnost svih demokratski mislećih ljudi suprotstaviti se korupciji, suprotstaviti se nepravdi i bezakonju koji sistematično razgrađuju hrvatsku državu i traumatiziraju ogromnu većinu hrvatskih građana. Hrvatska je članica Europske unije i ne smijemo prihvatiti biti jedina država EU u kojoj se zakoni ne poštuju, u kojoj su moćnici došli u potpuno dekadentnu, bezumnu fazu, u kojoj otvoreno krše sve zakone i vrijeđaju zdravi razum, te nanose svakodnevnu štetu svojim građanima. Hvala lijepa. Koliko vam je sporno samo skladištenje toga materijala, jer vidjeli smo evo neke navode prema kojima je 20 puta više bilo materijala nego što je prema nekakvim propisima trebalo biti? To su sva pitanja koja treba postaviti nadležnim tijelima. Naravno da je to problematično, ali je ključno pitanje zašto oni koji su odgovorni da o tome skrbe, da sankcioniraju i spriječavaju ovakve katastrofe, ništa nisu učinili. Ako su to znali ljudi koji žive u Osijeku, ako je to znao cijeli svijet koji zna za sve te, ja ću reći, rabote koje su se događale u Dravi International, zašto onda Državni inspektorat nije djelovao? Zašto DORH nije djelovao? Zato što DIRH nije djelovao. Postoje tijela koja su plaćena od hrvatskih građana da skrbe o tome. Ta točno, niz je nepravilnosti, na nijednu nisu reagirali. Da jesu, ovo se ne bi dogodilo. Neki kažu da je vlada trenutno obraćan unutar HDZ-a upravo zbog ovoga prebacivanja odgovornosti. Dok god se budu političari bavili sami sobom, a u hrvatskom slučaju uvelike stjecanjem osobne koristi na štetu hrvatskih građana, imat ćemo stanje u državi kako je danas u Hrvatskoj. Mene ne zanimaju nikakvi međusobni obračuni ni u HDZ-u, ni u SDP-u, ni u Možemo, ni u Domovinskom, nigdje me to ne zanima. Mene zanimaju interesi hrvatskih građana i provođenje zakona. Mene zanimaju državne institucije koje su plaćene od hrvatskih građana da skrbe o njihovim interesima i da ih štite, a oni to ne čine. Oni time krše zakone. Mene zanima djelovanje DORH-a, zašto to ne spriječava i zašto ne sankcionira nedjelovanje i zaštitu korupcionaških nekakvih moćnika koji zarađuju na toj muci koju sada trpe primjerice Osjećani i Osjećanke. To mene zanima. A to ćemo i dovesti u red. To nam je zadatak. Kao što sam rekla, sveta dužnost. Hvala vama.